hvala vam što ste imali strpljenja čekati do ovih ranih jutarnjih sati rezultate izbora, prvih demokratskih izbora za članove nadzornog odbora Hajduka. U ime izbornog povjerenstva, članovi udruge našeg Hajduka i kluba navijača Torcida, Bojan Islamović, Josip Tadinac i Stipe Lekić objavit će nam rezultate glasovanja za članove novog nadzornog odbora. A od strane grada Splita za nadzor je bila zadužena služba za sport, pa bih odmah na početku prepustila riječ gospodinu Mariju Negotiću, pročelniku službe za sport, da nam kaže kako su prošli izbori. Pa ja ću samo vrlo kratko reći da mi je izuzetno bila velika čast što sam danas bio prisutan na ovakvim prvim demokratskim izborima i mogu naglasiti da je tijekom cijelog dana, već od jutarnjih sati, oko 10 sati, pa evo sve do sada, trajalo je zbrajanje glasova. Oni koji su pristigli poštom i koji su pristigli direktnim ubacivanjem u glasačke kutije tijekom cijelog današnjeg dana, ja sam praktički fasciniran ozbiljnošću i profesionalnošću na koji si način ovi glasovi prebrojani. Mislim da su bili višestruko čekirani i provjeravani svi načini glasovanja, dakle sami listići sa bar kodovima, sa žigovima, vodenim žigovima, nevidljivim nekim koji ne zna ni ja koji su bili, pa zatim kompjuterski dva puta je provjeravano, pa su svi listići skenirani jer je gradska služba za informatiku osigurala skeniranje, tako da je sve i pohranjeno, sve se može kontrolirati. Mislim da nije bilo apsolutno niti jednog propusta, a ovakvu ozbiljnost i profesionalnost mislim da neće pokazati ni ovi koji budu radili na parlamentarnim izborima za izbor za predsjednika države. Zahvaljujem gospodinu Negotiću. Molila bih sad Bojana Islamovića da nam objavi rezultate izbora. Evo, navijači su izabrali svoje. Znači, do 10.10. učlanilo se 8307 navijača. Od toga je bilo 728 maloljetnika i 7579 navijača koji su imali pravo glasa na izborima za članove nadzorni odbor. Od ukupnog broja članova s pravom glasa, izborima za novi nadzorni odbor Hajduka odazvalo se 3704 člana, odnosno 49%. Prilikom provjere valjanosti glasačkih listića ustanovljeno je da ima 9% nevažećih, odnosno 326. A temeljem 3378 važećih glasačkih listića naših navijača i članova naših Hajduka, donesena je odluka da su budući članovi nadzornog odbora, odnosno 7 koji mi biramo, počet ću od broja 1 pa prema kraju, bit će vjerojatno zanimljivije. Broj 1, Josip Paladino, 2843 glasa. Broj 2, Šime Luketin, 2612 glasova. Broj 3, Branka Ramljak, 2097 glasova. Broj 4, Vjekoslav Hrabar, 1954 glasa. Broj 5, Nikola Koceić Bilan, 1463 glasa. Broj 6, Ljubo Pavasović Visković, 1204 glasa. I broj 7, Ante Majić, 1116 glasova. To je to. Cijeli dan smo brojali, cijeli dan smo glasali. Projekt je, što se nas tiče, možda pri kraju, ali on u stvari tek počinje. Sad, nakon ovoga, očekujemo, znači, sastanak povjerenstva, u kojem smo mi članovi, koji će ovih 7 ljudi predložiti gradskom vijeću, koje će to, ja se nadam, prema svemu sudeći i prema svemu onome što smo mi pokazali, obećali na gradskom vijeću 15.7. prihvatiti, potvrditi naših 7 ljudi, i oni će 22.11. zasjet i nadzirat ovaj klub. Mi želimo svu sreću i želimo da budu predani i da ovu borbu koju smo mi u stvari započeli, oni u stvari nastave. Jer ovo je u stvari tek, naš Hajduk tek počinje. Hvala.